Poštovanje, dobar dan, ja sam Jandra Širinić i za ovu priliku bit ću menadžer servisa za Croatia Rally 2023. godine. Evo, prvo ću jednu observaciju napraviti koja bi mogla dati sve informacije i uvid u tom gdje se nalazimo i što. Dakle, ova cijela arena i ovaj servisni prostor, prilično veliki, je dom Pirellija na ovom natjecanju. Ovdje se premontiravaju i montiraju i prodaju sve gume koje će biti korištene na svim autima natjecateljskim na ovom natjecanju. Pirelli je ekskluzivni dobavljač za sve timove i FIA dogovoreni partner. Po autu bit ćete zaduženi 28 guma za oba scenarija natjecanja. Dakle, imamo gume za suho i one za mokro. Evo ovdje iza mene možete vidjeti gume za kišu kao i gume za suho. Razlikuju se po svojoj tvrdoći. Od guma za koje mi svi ostali primjenjujemo na cesti, razlikuju se ne samo po sastavu, nego i po tvrdoći njihove bočnice, te samim time otpornosti na ispravnost, to jest mogućnost para. Isto tako, gume zbog svog sastava i načina kako su konstruirane, bitno bolje drže i imaju izdrženiji grip nego što to imaju one koje su namijenjene za cestovni promet. Pa je cijena? Tristotinjak eura, nemojte me uzeti točno za riječ, evo sada ćemo provjeriti i taj podatak, međutim mislim da se radi o 330 eura po komadu i 28 će ih zadužiti svaki automobil koji se natječe ovoga vikenda. Kako to da je praksa da se baš ovdje dolazi, da timovi dolaze kupovati gume za svaki rally? Tako je, znači zbog rezanje troškova na svjetskoj razini, jedan dobavljač se odabire putom nekakvog ugovora koji federacija napravi za sistem natjecanja. To je bitno jeftinije za timove i bitno pojeftinjuje ukupnu organizaciju za sve evente koji se boduju za svjetsko prvenstvo, jer jedan tim sa jednim proizvodom obilazi sve lokacije svjetskog prvenstva. Možete misliti, naravno, to je jedan tim, jedan način rada, jednoobrazno i jednostavno za sve. Prilično mnogo, evo u servisnom parku, to je nešto čime se mi ne bavimo, to ipak radi trkači inženjeri. Ono što vam možemo reći, često ćete u tim dlakavim situacijama koje mogu biti onako nezgodni uvjeti, možete vidjeti da se dvije gume primjenjuju na auto različite, nekada i u crossfire varijanti, znači da se ukrste prednja lijeva i zadnja desna strana jedan tip, a drugi tip na druge, na preostale krajeve, upravo da bi se izvuklo iz nekakve situacije maksimum prema mišljenju stratega koji zadnji čas donosi odluku, prema onome što će javiti ekipe koje su na terenu, koje javljaju je li pala kiša, kolika je temperatura i sve ostale relevantne stvari koje mogu utjecati na odabir guma s kojima izlazite taj krupan. Vrlo često ste mogli čuti da je Hrvatska extremely tricky. Znači, vrlo nezgodna upravo sa tog aspekta, vrlo atraktivna, vrlo visoki intenzitet, radi se o brzom raliju, sa asfaltnog načina gledanja, dakle, tek je nekoliko asfaltnih podloga u cijelom tom ciklusu svjetskog prvenstva i Hrvatska definitivno kotira visoko na toj ljestvici interesa vozača i timova za natjecanje u Hrvatskoj. To pokazuje i velika količina interesa za testiranje u Hrvatskoj koji se odvijaju prethodeće raliju.